Lijepi pozdrav, zaista nekoliko rečenica, doslovno nekoliko rečenica. Ovdje vidite predstavnike 7 klubova koji su liberalno-lijeva opcija u ovom saboru, koji su svojim potpisima jasno rekli što mi svi zajedno mislimo, a pred Hrvatskom postoji samo jedan jedini izbor, a to su prijevremeni izbori. Ključno pitanje koje se trebamo svi zajedno postaviti dokle? Koliko ministara treba biti uhićeno? Koliko ministara treba biti uhvaćeno sa rukama u pekmezu? Koliko ministara, državnih tajnika ili pomoćnika ili pomoćnica ministara trebaju biti zatvoreni, protiv njih pokrenuti postupak, da bi svima nama bilo jasno, što nam je, vjerujem, zaista jasno, a to je da HDZ ne smije i ne treba niti više sekunde biti u prilici da sastavlja vladu i da vodi ovu zemlju, jer oni ne vode ovu zemlju. Da